bez infrastrukture, nažalost, nema ništa. Mm-hmm. Ljepše je ljudima otići u arenu, ljepše je ljudima otići negdje gdje im je toplo, nego kisniti na Maksimiru i na hrvatskim stadionima koji su, nažalost, derutni i koji su uistinu u katastrofalnom stanju. Ja sjećam, dok sam se vratio iz Rusije u Šibenik, pa je bio jedan prekidač gdje je bio puknut, pa si trebao sa prstom, bila je posebna metoda da uključiš taj prekidač. Kad sam se vratio poslije 3 godine, ista ta situacija je bila. Znači, 3 godine, kod nas se jako malo... Sad, zamisli koliko si ti ojačao na tim stadionima kad si otišao u Rusiju, pa ti si bio kralj, čovječe. Ili Dario kad je otišao u Milano. Pa, čovječe, upali se. To je Dario bio car.